Dova. Previdimo li naknadu i nagradu koja postoji za dovu i previdimo li učinak uslišenosti koji se javlja kod ove, prođe li dova granicu pukog verbalnog izgovora, bude li srce s jezikom usklađeno i duša čovjekova ustreptala, dova će izazvati stanje izuzetno uzvišene produhovljenosti. To stanje slično je stanju kada čovjek sebe vidi utopljenim u svjetlost u tom trenutku osjeća plemenitost dragulja čovječnosti. Tada dobro shvata da u ostalim trenucima kada se zanima o sitnim stvarima koje su ga uznemiravale, te su stvari bile niske, mizerne i beznačajne. Kada čovjek nešto traži od nekog mimo Boga, osjeća niskost, a kada traži od Boga, osjeća čast i dostojanstvo. Zato je dova i traženje, i traženo, i sredstvo, i cilj, i uvod, i ishod. Božijim prijateljima nije ništa draže od dove. Sve molbe i želje svoga srca povjeravaju svom zbiljskom voljenom. Više nego što pridaju važnost onome što traže, pridaju važnost samom traženju i moljenju svome. Božiji prijatelji ne osjećaju nikakvu vrstu umora i opterećenosti kako to imam Ali Mir s njim obraćajući se Kumejlu na Haju kaže Znanje im nagrnu u vidu razumijevanja zbiljskog i očutiše povjetarac sigurnog znanja. Lahko im je ono što oni u izobilju smatraju teški. Prisni su s onim od čega su neuki u strahu. Oni se druže sa svijetom ovim tijelima, duše im spojene za mjesto najuzvišenije. Put od srca do Boga Svako iz svog srca ima put do Boga. Vrata svih srca okrenuta su ka Bogu. Čak i najnesretnije osobe kada se nađu u teškoćama i nedaćama, kada se svi uzroci u potpunosti prekinu, dođu sebi i okrenu se ka Bogu. To je urođena i prirodna sklonost u čovjekovom biću. Zastor grijeha i nesreće ponekad ga zakloni. U teškoćama, kada se uklanja zastor, ova sklonost sama po sebi biva podstaknuta i dovodi do ushićenja. Neki čovjek pitao i mama Sadika, šestog i mama Ehlibejta, kakav dokaz postoji za postojanje Boga? Imam reče, da li si se do sada nalazio na brodu? čovjek odgovori da, imam reče. Da li se desilo da se mora za talasa i da brod bude na ivici potonuća, a tvoja nada prekinuta sa svake strane? Čovjek je odgovorio da desila se jednom takva situacija. Imam reče, da li je tvoje srce u tom trenutku bilo okrenuto nekuda? Da li je tražilo izbavljenje i utočište? I da li je tražilo da mu odnekle dođe spas i da te izbavi? Čovjek je odgovorio sa da, imam reče, upravo to je Bog. Kao što se vidi u ovom hadisu, imam sadik mir s njim, Boga je predstavio čovjeku putem srca. A je i u vama samima, zar ne vidite? Sklonost i usredsređenost koje postoje u čovjekovoj prirodi, da se u trenucima kada se pokidaju uzroci svati nesalomljiva snaga koja nadvladava sve vanjske uzroke, dokaz su ovakve moći da one ne postoje ne bi se javljala ovakva sklonost naravno postoji razlika između toga da postoji sklonost u čovjeku i toga da čovjek tu sklonost potpuno prepozna i zna njen cilj sklonost za mlijekom od početka postoji u djetetu kada dijete ogledni i kada se javi ova potreba u njegovom biću ta sklonost biva podsaknuta i navodi ga da traga za neviđenom i nepoznatom dojkom za kojom još ne traga po navici Upravo ta sklonost ga vodi. Ova sklonost sama po sebi je upućivač. Potiče ga da otvori usta i da traži, ako ne nađe da plače. Samo plakanje je traženje pomoći od majke, iste one majke koju još ne poznaje i nije obaviješten o njenom postojanju. Ni samo dijete ne zna šta je cilj ovakve želje i sklonosti. Šta je cilj ovog plača? zbog čega se ova sklonost javila u njegovom biću ne zna da ima probavni sistem i da taj probavni sistem traži hranu tijelo traži zamjenu za ono što je istrošeno ono ne zna zbog čega traži i ne zna da je filozofija plaća davanje znaka majci upravo onoj nepoznatoj majci koju postepeno treba upoznati naspram uzvišenih sklonosti čovječnosti kao što je sklonost traganja za bogom i htjenja boga sklonost kad ovi traženju utočišta kod neviđenog Boga, mi smo isti kao ono novorođenče, naspram neviđene i nepoznate dojke i majke. Poput želje dojenčeta prema majci, tajnu svoje želje ne može iskazati riječima. Poput jake želje svakog novonastalog murida prema sretnom i plemenitom piru. Razum ovog pojedinca ocija je univerzalnog uma, kretanje ove sjene oca i cvjetne grane. Njena sjenka će na kraju iščeznuti u njoj, da bi na kraju shvatio tajnu traženja i čežnje. Mi smo Allahovi i mi ćemo se njemu vratiti. Allahu će se sve vratiti. Naravno, ako ne bude dojke i mlijeka, koje je prikladno djetetovom želucu, ni instinkt ga neće usmjeravati na tu stranu, Postoji veza između ove želje i postojeće hrane. Tako je i s ostalim željama čovjekovog bića. Nijedna želja nije besmisleno postavljena u čovjekovo biće. Sve su sklonosti i želje zasnovane na potrebi i zbog otklanjanja potrebe. Moguće je da čovjek u dva stanja priziva Boga. Jednom, kada bude lišen svih sredstava i uzroka, te zapadne u teškoću i uznemirenost, a drugi put kada se duša sama uzdigne i sama sebe odvaja od sredstava i uzroka. U stanju uznemiranosti i pokidanosti uzroka čovjek sam po sebi ide prema Bogu. Nema potrebe da se poziva. Naravno, ovo nije neko savršenstvo za čovjekovu dušu. Savršenstvo duše je u tome da čovjek sam sebe odvoji od uzroka i da se uzdigne. Uvjeti dove. Dova ima određene uvjete. Prvi uvjet je taj da se u čovjekovom biću doista jave htjenje i traženje, da svaka čestica njegovog bića bude mjesto očitovanja tog htjenja i traženja i da ono što istinski želi iznese u obliku potrebe, molbe i želje. To je poput slučaja kad se u jednom dijelu tijela javi potreba, a svi organi i udovi počinju djelovati čak je moguće da jedan organ u mnogome smanji svoju funkciju kako bi otklonio potrebu koja se javila u nekom drugom dijelu tijela. primjer, ako žeđ obuzme tijelo i grlo, i jetra, i želudac, i usne, i jezik, i usta, sve će govoriti voda. Ako čovjek u tom stanju zaspi, sanja će vodu. To je zato što tijelu zbilja treba voda, i s čovjekovom duhovnom potrebom koja predstavlja samo dio stvorenog svijeta vrijedi isto. Čovjekova duša dio je postojećeg svijeta. Ako se stvarno pojave molba i potreba u njegovom biću, ogromni sistem stvaranja neće ga ostaviti na cjedilu. Postoji razlika između verbalnog učenja dove i zbiljske dove. Sve dok se čovjekov jezik ne uskladi sa srcem, nema ni zbiljske dove. U čovjekovom srcu ozbiljno i istinski, trebaju se pojaviti molba, traženje i potreba. Sve što nikne iz potrebe je niklo kako bi pronašao tragalac ono što je tražio. Koga traži na kraju i nađe, motiv je bol, a korijen milost. Gdje god bude bol ili lijek tamo ide, gdje god bude siromaštvo i opskrba tamo ide. Gdje god ima problem, rješenje tamo ide. Gdje god je dolina, voda tamo ide. Traži malo vode i osjeti malo žeđi. Da ti voda provre iz visine i iz doline. Onaj koji se nevoljniku kada mu se obrati, odaziva. Pjera i uzdanje u uslišenje dove. Sljedeći uvjet dove je čvrsto uvjerenje odnosno vjerovanje u beskonačnu milost biti Božije. Vjerovanje u to da s njegove strane nema nikakve prepreke u izljevanju milosti. Treba gajiti uvjerenje da se vrata Božije milosti nikad ne zatvaraju pred robom. Sve nedostatnosti i manjkavosti dolaze od roba. U jednom hadisu se kaže Kada moliš, pretpostavi da je tvoja potreba pred vratima ispunjenja. Ali ibn Hussein, Zainul Abidin, mir s njime, u dovi poznatoj kao dova Ebu Hamze Somalija, u kojoj nada i sigurnost uzdižu valove, a koju je on učio u praskozorima Mubarek mjeseca Ramazana, ovako se obraća gospodaru. O Bože moj, nalazim da su putevi ostvarenja potreba stvorenja ka tebi otvoreni, da rijeke nada stvorenja za tobom teku prostranim koritom da je slobodan prilaz traženju milosti Tvoje za one koji gaje nadu u Tebe, te da su kapije molitve za one koji Te glasno zazivaju širom otvorene. Znam sigurno da odgovaraš onima koji Te upitaju i da spašavaš one koji su ožalošćeni. Nalazim da je usrdno moljenje Tvoje darežljivosti i zadovoljstvo Tvojim sudom bolje od odbijanja tvrdica i zahvalnije od udjeljivanja sebičnjaka zaista put do tebe veoma je kratak, a ti se ne skrivaš od svojih stvorenja, osim ako ih njihova vlastita dijela pokriju od gledanja u tebe. Nepostojanje oprečnosti između zakona stvaranja i vjerozakona Sljedeći uvjet dove jeste to da dova ne bude oprečna poretku stvorenog svijeta i šerijetskim propisima. Dova je traženje pomoći kako bi čovjek stigao do ciljeva koje mu je stvaranje postavilo ili mu ih je odredio zvjerozakon i nebeski božanski zakon koji prati stvaranje. Ako doba bude ovakva, poprimit će oblik prirodne potrebe. S obzirom na uravnoteženost koja vlada u poredku stvaranja, milost i pomoć stići će gdje god da postoji potreba. Međutim, Moliti i tražiti nešto što je u suprotnosti s ciljem stvaranja ili Božijeg zakona, kao što je, na primjer, traženje vječnog ostanka na ovom svijetu ili traženje kidanja rodbinskih veza, uopće ne može biti uslišeno. Znači, ovakve dove nisu istinski primjer dove. Uskladjenost ostalih aspekata čovjekovog života s dovom Sljedeći uvjet uslišanja dove jeste da ostale stvari u čovjekovom životu budu usklađene s dovom. Znači da imaju usklađenost s ciljem stvaranja i Božijeg zakona. Srce treba biti čisto i iskreno. Način stjecanja opskrbe treba biti dopušten. Osoba koja upućuje dovu ne smije kod sebe imati teret nepravde nanesene ljudima. Prenosi se da imam sadik mir s njim rekao kada neko od vas bude želio da mu dova bude uslišana neka učini svoj rad zaradu i opskrbu čistom i neka sebe oslobodi tereta nepravde nanesene ljudima jer dova roba koji u stomaku ima zabranjenog imetka neće se uzdići do gospodara predmet dove ne smije biti rezultat nekog grijeha sljedeći uvjet jeste da aktualno stanje koje čovjek ima i koje želi promijeniti na bolje ne bude rezultat nepažnje i neispunjavanja dužnosti. Drugim riječima, da to stanje koje ima i za koje moli da se promijeni, ne bude kazna i logički ishod njegovih grešaka i grijeha. Jer u tom slučaju, sve dok se ne pokaje i dok ne uništi uzroke i ono što dovodi do tog stanja, to stanje se neće promijeniti. Naprimjer, naređivanje dobra i odvraćanje od zla je vađib. Dobrobit i nered u zajednici u potpunosti ovise o provođenju ili neprovođenju ovog načela. Logički slijed napuštanja naređivanja dobra i odraćanja od zla, otvaranja i prostora za zle ljude zajednice, tako će oni dominirati među ljudima. Ako ljudi ne budu dali sve od sebe u izvršavanju ove dužnosti i budu zapali u kaznu i logičku posljedicu ove nemarnosti, a potom budu željeli situaciju u kojoj su se zatekli otkloniti dovom, takvo što neće biti moguće. Jedini izlaz u tome je da se pokaju i ponovo u granicama svojih mogućnosti naređuju dobro i odvraćaju od zla. Naravno, u tom slučaju postepeno će stići do svoga cilja i onoga što žele. Allah ne mijenja ono na čemu jedan narod jeste, sve dok taj narod ne izmijeni sebe. U vjerodostojnom hadisu se kaže Naređujte na dobro i odvraćajte od zla, jer u suprotnom Allah će dati da loši među vama vladaju vama. Tada će dobri upućivati dove, a dova im neće biti uslišana. U stvari, ovakve dove u suprotnosti su sa zakonima stvaranja i vjerozakonom. Isti je slučaj s osobom koja ne radi, već se samo posvećuje dovi. I ona radi suprotno zakonu stvaranja i vjerozakonu. Imam Ali Mir s njim kaže – molitelj bez dijela je poput strijelca koji na luku nema tetive luka. To znači da se dijelo i dova međusobno upotpunjuju. Dova bez djela nema učinka. Dova ne treba zauzeti mjesto djelovanju. Sljedeći uvjet jeste da dova stvarno bude očitovanje potrebe, to jest da se tiče onih slučajeva u kojima čovjek ne može doći do onoga što želi. Ali ako je Bog ključ kojim se otklanja potreba dao u ruke samom čovjeku, a on poriče tu blagodat i ustježe se upotrijebiti taj ključ, tražeći od Boga da mu otvori vrata čiji su ključevi u rukama molitelja, te da skine s njega teret korištenja tog ključa, naravno da takva dova ne može biti uslišana. Ovakve dove također treba smatrati dovama koje su suprotnosti sa zakonima stvaranja. Dova je tu da bismo njome stekli moć i sposobnost. U slučaju kad je Bog dao čovjeku moć i sposobnost da može doći do onoga što želi, Dova je slična traženju onoga što je već stečeno. Zato su predvodnici vjere rekli, pet je skupina kojima Bog neće uslišati Dove. Jedna od njih je osoba koja ima ženu koja ga uznemirava i zbog nje se naša u teškoj situaciji a ima mogućnosti da joj isplati mehr i da joj da razvod. Međutim, on joj ne daje razvod i stalno govori O Bože, spasi me zla ove žene. Drugi slučaj je osoba koja ima roba koji je više puta bježao, ali opet ga zadržava i govori O Bože, spasi me njegovog zla, a može ga prodati. Treći slučaj je osoba koja prolazi pored polusrušenog zida i vidi da će se uskoro srušiti, ali se ne udaljava, već stalno upućuje dovu. Bože, čuvaj me. Četvrti slučaj je osoba koja je svoj metak pozajmila nekome, ali nije vodila računa i nije uzela svjedoka. Novac joj je bez ikakve potvrde ostao kod te osobe koja joj ne vraća novac, a ona stalno moli ju i od Boga traži da joj se novac vrati. Od samog početka je on mogao da ne pozajmi novac sve dok ne uzme svjedoka i neki dokaz. Peta je osoba koja sjedi u svojoj kući, napustila je rad i neprestano govori Bože, opskrbi me. Jasno je da se ove grupe ne svode samo na pet nabrojani. Oni su navedeni samo kao primjer za slučajeve kada čovjek ima priliku da putem dijela i planiranja dođe do svoga cilja i odredišta. Ali unatoč tome ne trudi se i želi da dovom nadomjesti dijelo. Ne, nije tako. Svrha dove u sistemu stvaranja nije ta da nadomjesti dijelo, svrha dove je da usavršava i upotpunjuje dijelo, a ne da ga nadomještava. Dova i pitanje sudbine i predodređenja I prije su se postavljala pitanja i vodile rasprave, a i sada se to čini. O tome je li dova oprečna vjerovanju u pred određenje i sudbinu. Kakvog učinka može imati dova ako prihvatamo vjerovanje da je svaka stvar određena sudbinom i božjim pred određenjem dova i dalekosežna mudrost je li dova u koliziji s vjerovanjem u mudrog gospodara koji obavlja poslove u skladu s dobrobiti je li ono što postoji a što želimo promijeniti dovom u skladu s mudrošću Božijom i općom dobrobiti ako je u skladu s mudrošću ni mi ne trebamo tražiti od boga da učini nešto suprotno mudrosti a ni Bog neće uslišiti takvu dovu. A ako je u suprotnosti s mudrošću, kako se može prihvatiti da se u poretku svijeta u kojem sve teče po mudroj volji uzvišenog desi nešto što je u suprotnosti s mudrošću i dobrobiti? Dova i položaj zadovoljstva Sljedeće pitanje glasi Je li dova oprečna položaju zadovoljstva i pokornosti i tome je da čovjek bude zadovoljan onim što mu dolazi od gospodara. Ove rasprave i pitanja imaju dugu tradiciju. Čak čine dio naše književnosti. Za sad nemamo priliku da o njima ovdje raspravljamo. Sve zamjerke i pitanja javili su se zato što se mislilo da je Dova izvan okvira sudbine i Božijeg predodređenja, izvan mudrosti Božije, dok je Dova i uslišenje Dove također dio Božijeg predodređenja, a ponekad sprečava sudbinu i predodređenje. Iz istog razloga Dova nije u suprotnosti sa zadovoljstvom sudbinom, niti s Božijom mudrošću. Treba slijediti predvodnike vjere i koristiti se postojećom prilikom, to jest noćima kadra i noćima u posljednoj trećini barek mjeseca Ramazana, te se obogatiti njima. Na početku govora sam proučio ajed. A kada te robovi moji za mene upitaju, ja sam sigurno blizu odazivam se molbi molitelja kad me zamoli. Zato neka oni po ozivu mome udovolje, neka vjeruju u mene da bi bili na pravom putu. Ovaj ajet nalazi se usred ajeta o mjesecu Ramazanu, to jest ajeta o postu. Možda je ovako njegovo mjesto u Kur'anu zbog toga što je ovaj mjesec isključivo mjesec dove istih fara. Velikani vjere veoma su cijenili noći kadra i noći u kojima se bdije do svitanja. Kada bi nastupila posljednja trećina mjeseca Ramazana, časni poslanik bi naređivao da se njegova postelja ne prosire do kraja mjeseca. Bio bi u itikafu u džami i stalno posvećen i badetu, dovi i prisnom obraćanju stvoritelju. Ali ibn Hussein mir s njim. U Mubarek mjesecu Ramazanu nije spavao ni jednu noć. Noć je provodio ili u namazu i dovi ili u pomaganju siromašnima i slabima. U Praskozor je učio posebnu dovu koja je poznata kao Dova Ebu Hamze Somalija. Slaz dove i presjecanje veza sa stvorenjima Oni koji su osjetili slaz dove i presjecanje veza sa stvorenjima i uspostavljanje sa stvrteljem ne daju prednost nijednom užitku nad ovim. Dova dostiže vrhunac osjećaja časti, veličine i užitka, a svog vlasnika utapa u sreću onda kada onaj ko upućuje dovu vidi sa sobom posebnu milost Božiju i kad bude posmatrao tragove uslišenja dove. Bože, učini da lijepo mišljenje Tvoje obuhvati mene u onome što sam Ti se požalio i priušti mi slast Tvoga odaziva za ono što sam o Tebe tražio. Učenjaci kažu da postoji razlika između uvjerenja utemeljenog na znanju, ilmul jakinu, uvjerenja utemeljenog na osvjedočenju, ainul jakinu, i uvjerenja utemeljenog na istini, akul jakinu. Za takvo što navode sljedeći primjer. Kažu, zamislite da se na jednom mjestu zapalila vatra. I jedan put vidite tragove vatre, na primjer dim koji se diže. I znate tek toliko da tamo postoji vatra i da se taj dim diže od vatre. Ovo je uvjerenje utemeljeno na znanju. Nekada vidite samu vatru izbliza. Ovo je uvjerenje utemeljeno na osvjedočenju. Iznad je znanja. Vidljivo je. Nekada se toliko približite da toplota vatre stiže do vašeg tijela i grije vas. Vi ulazite u vatru i to je uvjerenje utemeljeno na istini. Hako li akinu? moguće je da čovjek potpuno spozna Boga i da vjeruje i priznaje njegovu svijetu bit, ali da u svom privatnom životu ne vidi tragove posebne milosti Božije i naklonosti koju on ponekad ukazuje svojim robovima. Ovo je razina uvjerenja utemeljenog na znanju ili muljakinu. Međutim, ponekad se dešava da praktično vidi tragove tevhida, upućuje dovu i prestaje se uzdati u sve osim u Boga, Učinak ovog oslanjanja i pouzdanja vidi u svom životu. Izravno posmatra tragove tevhida. Ovo je razina uvjerenja utemeljenog na osvjedočenju a inuljakinu. U tome istinski uživa ona skupina robova koja je srcem posvjećena, koja se zbilja oslanja i pouzdaju Boga. Oni posmatraju učinke svojih dova i pouzdanja u Boga. Doživljavaju ushićenost i veselje koje je za nas teško shvatljivo. Naravno, Viša razina je ta da onaj ko upućuje dovu izravno sebe vidi u kontaktu s Božijom biti. Šta više, ne vidi sebe i ne motri sebe. Djelo vidi kao njegovo djelo, svojstvo kao njegovo svojstvo i u svemu vidi njega. Kada čovjek savlada neku vještinu, usvoji neko znanje, nauči neku tehniku ili se školuje za liječnika ili inženjera i nakon godina zalaganja i muke prvi put ugleda učinak svoga umjeća, na primjer izliječi bolesnika i on se osjeti bolje. Projekti razgradu i ona se izgradi, utapa se u sreću, obuzima ga radost i osjeća u sebi neku dostojanstvenost. Jedan od najvećih užitaka je da čovjek vidi učinak svoga umjeća. Kako će se čovjek osjećati kada vidi učinak umjeća svoga vjerovanja? To jest ako vidi posebnu naklonost Božiju prema sebi. Čast i dostojanstvo koji se javljaju kod čovjeka putem Tehida i radost i usjećenje koji mu se javljaju u tom stanju hiljade puta su veći, ugodniji i slađiji. Da nam Bog da sreću da budemo uspješni u molitvi i šaputanju s njim i da se okoristimo blagodatima ovog svetog i produhovljenog stanja.